Prije tri godine Rijeka i Primorsko-goranska županija dobili su mjesto s kojim se danas ponosi hrvatsko zdravstvo. Hospicij Marije Krucifikse Kozolić osnovan je s ciljem pomoći građanima oboljelima od najtežih bolesti, onima koji su došli do smiraja svojih života. Smisao hospicija je da ljudima u terminalnoj fazi bolesti kao i njihovim obiteljima pruži sve ono najbolje, jednu potporu u tim najtežim trenucima života da što dostojanstvene odu s ovoga svijeta. Potreba za smještajem u hospiciju puno je veća od mogućnosti ustanove. Primjerice, u 2014. godini primljeno je 185 korisnika, dok se brojka u prošloj godini znatno povećala. Tako da smo zaprimili 257 osoba, od toga nam je 224 osobe preminule, a 32 otpustile, koje, kažem, opet nakon nekog vremena su nam se vratili ili privremeno su sad kući pa čekamo da nam se, nažalost, ponovno vrate. Nama je žao što zapravo kapaciteti nisu i veći, jer jednostavno mjesta još uvijek nema za sve kojima bi ta mjesta bila potrebna, ali evo u ovom trenutku to je najviše što možemo pružiti našim bolesnicima. Izraženo zajedništvo institucija rezultiralo je osnivanjem hospicija, naglasio je riječki nadbiskup. Tu se pokazuje kako i ljudi, bez obzira jesu li vjernici ili to nisu, jesu li ovoga ili onoga političkog ili drugog usmjerenja, mogu zajednički lijepo surađivati, zajednički se poštivati, uvažavati i evo i zajednički činiti, doprinositi da bude bolje ne samo najslabijima, najnemoćnijima, najbolesnijima, nego i najsiromašnijima, dakle da bude bolje svima nama. Srećom iz hospicija su danas, što inače rijetko, stigle dobre vijesti. U suradnji s Primorsko-goranskom županijom i jedinicama lokalne samouprave iz Gorskog kotara krenulo se u organiziranje palijativne skrbi. Namjera nam je već u sljedeća dva mjeseca zaposliti, pripremiti i organizirati prvi tim palijativne skrbi u Gorskom kotaru. Evo, to mi je zaista jedno veliko zadovoljstvo što sam imao priliku baš na ovom mjestu to objaviti. Svrhu postojanja hospicija možda je najbolju slikao riječki gradonačelnik Vojko Obersnel, koji je naglasio kako se u svom poslu gotovo svakodnevno suočava s raznim kritikama usmjerenim na rad gradske uprave ili ustanova institucija, ali je zato upravo hospicij izdvojen slučaj koji uživa podršku i samo riječi hvale, rekao je Obersnel.